Mislim, konačno, jer znači prošli su izbori i sada vidimo da je optužnica podignuta. Ja sam sada brzinski pročitao optužnicu. Sve ono što je bilo utvrđeno činjenično stanje koje ste u stvari vi mediji prenosili tada je ponovljeno u optužnici. Ne znam zašto je trebalo toliko dugo vremena da se digne ta optužnica ako su činjenice bile poprilično jasne. I to vam je još jedan od primjera kada sam govorio zašto ne možemo s HDZ-om, jer nemoguće da neko napravi takvu saobraćajnu nesreću s obijesnom vožnjom i da onda žrtve i obitelji žrtava čekaju 6 mjeseci da uopće postupak krene, a pitamo se kada će uopće doći do neke pravomoćne presude. To je još jedna posljedica HDZ-ove vladavine ovih zadnjih 8 godina, a i više nažalost.